Znate li što je to vježbenička tvrtka? U svakom slučaju znaju to srednjoškolci, učenici Ekonomske i Birotehničke škole u Bjelovaru, jer oni su uz pomoć bankara Zagrebačke banke kao mentora ustrojili ni manje ni više nego vježbeničku banku. Vježbenička tvrtka po novom školskom planu i programu postaje obavezan predmet u ekonomskim školama. Mladi ljudi tako će steći znanje i vještine potrebne u praksi kroz stimulaciju stvarnog života poduzeća. Ekonomska i Birotehnička škola u Bjelovaru je otišla i korak dalje te osnovala vježbeničku banku. Bankari vježbeničke banke Moneta su učenici 3. A razreda, koji su uz mentorstvo bankara Zagrebačke banke usvojili osnovna znanja o principima bankarskog poslovanja. Njihova je banka Moneta potpuno operativna, sastoji se od organizacijskih dijelova koji međusobno surađuju, razradili su sustav za primanja, obrade i odobrenja kreditnih zahtjeva, kreirali interne dokumente, obrasce, kartice žiro i tekućih računa. Upravo su Bjelovarska ekonomska i birotehnička te komercijalna i trgovačka škola začetnici međužupanijskog sajma vježbeničkih tvrtki koji se održao već po 5. put. Učenici predstavljaju svoju školu i vježbeničku tvrtku koju su osnovali i vode, te tvrtke partnere. Međusobno posluju i naravno proučavaju što radi konkurencija. Zagrebačka banka s velikim je zadovoljstvom bila sponsor ovog sajma na kojem se na svakom uglu može susresti budućnost. Jer danas srednjoškolska vježbenička tvrtka ili banka već sutra može biti međunarodna korporacija.